Ja sam Milan Bandić, gradonačelnik Zagreba, ali to već znaš. U Zagreb sam došao prije 42 godine kako bih studirao i radio. 16 godina sam gradonačelnik Zagreba, ali nisam tipičan političar. Svugdje sam gdje me moji sugrađani trebaju i jedem snijeg ako treba. Prije 15 godina sam malo popio i vozio, od onda ne pijem, zabavljam se na druge načine. Volim delati, budim se prije pjetlova kako bih stigao trčati prije posla, jer tako održavam zdrav duh u zdravom tijelu. Meni ništa nije nemoguće. Svoje obećanja ispunjavam, makar me zatvorili. Zato želim biti i tvoj gradonačelnik. Gradonačelnik Hrvatske. Ono što tebi mogu obećati je besplatno školovanje, besplatan smještaj i besplatan prijevoz. Jer mi je stalo i do tvojih roditelja, koji ti žele najbolje. Ali to nisu uvijek u mogućnosti dati. To najbolje znam po svojim roditeljima. I odmah nakon toga, siguran posao. Pravi posao, s pravom plaćom, bez roka trajanja. Što još trebaš od gradonačelnika Hrvatske? Piši mi na milan@365ris.hr.